Bratava je u međuvremenu utrka na 200 metara, malo pripazite stazu, to nam je prva skupina. I da upozdravite, ovdje su nam seniorke Bira Čajski, Nikolić Pereković, to su na staze 4-5, Nikolić Pereković, Karlovac. 27-39, prva. Uspješan start, ovo je izjednačena utrka od 28.45 do 28.82, poredane su djevojke iz Koprivnice, Dinama Zagreba, Mladost iz Bjelovara, ide na jedan pljesak da vidimo ovdje, čini se nekako trkačica Mladosti, Fabijan, pa Dubić, tu ide staza prije, Slavinić, Adrian Slavinić za sada. Na prva dva mjesta, Gazić treća, 28.47, u svakom slučaju. Pravdi za 7.65, Čeko 7.87, imamo još dvije serije, evo vidjet ćemo, a tamo ide Strukar u bacanju diska, disk je već u petoj seriji, idemo, gledamo treću skupinu, da malo podiške. Zastupimo broj 3, gdje vodi Ustazi 4, Tina Polić. Tina Polić je ovdje vidi prva, Kušanin druga, 25-75. Gledamo najjaču skupinu, 200 metara ovdje, Koščak je u stazi 6, Mihaline Zidar, staza 3, sjajna borba, Mihaline Zidar, do nje je Maja Činić i Koščak Lara, trojka se odvaja, bit će to foto finish ovdje, sve tri nekako su se zajedno nagnuli u cilju.